Poštovane kolegice i cijenjeni kolege, drage učiteljice i dragi učitelji. Srdačan pozdrav sa drugog, odnosno iz drugog dana našeg mentorskog maratona. Danas je utorak posvećen učiteljima, odnosno sadržajima drugog razreda i namijenjen učiteljima drugog razreda. U današnjem mentorskom danu moje kolegice, urednice razredne nastave i ja izvijestit ćemo vas o svemu onome što čini sadržaj podrške na našoj e-sferi. Budući da sam urednica prirode i društva i glazbene kulture, govorit ću vam o obje udžbeničke serije, Eureki i Istražujemo našem svijetu u drugom razredu, te o udžbeniku glazbene kulture i podršci koju smo za njega pripremili za dobro poznate razigrane zvuke. Nakon mene slijede kolegice Ljiljana Studeni i Željka Vukušić, koja će vas izvijestiti o svemu novome u udžbenicima hrvatskog jezika, zatim izvršna urednica uredništva razredne nastave i urednica matematičkih udžbenika Sunčana Šmagu-Carpanas informirat će vas o udžbeničkim serijama iz matematike, o sretnom broju i o matematičkoj mreži. I kolegica urednica Dijana Topljak u rubrici Podrška koja znate ime ispričat će vam sve ono što je novo u 5+ klubu za vas koji ste članovi 5+ kluba. I u posljednjem satu današnjeg mentorskog dana kolegica Ivana Krupić otkriće vam sve tajne i sve novosti aplikacije Asistent. A sada počnimo sa prirodom i društvom. Tijekom svih naših promidžbenih kampanja mi smo govorili o tome da školska knjiga se nalazi na dvije sfere. Na tiskanoj sferi, odnosno u tiskanom obliku, i postoji na digitalnoj sferi i u digitalnom obliku. No, da bismo mogli doći na digitalni oblik svih naših udžbenika i pratećih materijala, prvo se valja prijaviti, odnosno registrirati na e-sferu. Na nju se možete registrirati na 4 različita načina, putem Facebooka, škola, Apple-a, odnosno Google-a. A svaki sljedeći put kada pristupate e-sferi, odnosno kada se prijavljujete, valja imati na umu onu prvu adresu s kojom ste se prijavili i zapamtiti lozinku ili prepustiti to računalu. Dakle, udžbenička serija Istražujemo naš svijet u drugom razredu u tiskanom obliku na učeničkim klupama može biti u udžbeniku, radnoj bilježnici, nastavnim listićima, zadacima za vrednovanje učeničkih postignuća A i B grupa, zatim u obliku udžbenika i radne bilježnice za pomoć u učenju, te zadacima za vrednovanje učeničkih postignuća C grupa. Za vas, učitelje, pripremili smo priručnik s pripremama i gikom. Svi oni ključni materijali koji su potrebni u učenju i u poučavanju nalaze se i u digitalnom obliku na našoj e-sferi. To su udžbenik i radna bilježnica u obliku listalice. Još k tome su i obogaćeni raznim dodatnim materijalima koji su vam potrebni tijekom cijele školske godine i na pojedinim nastavnim satima. Zatim su tu nastavni listići, rješenja zadataka za vrednovanje A i B grupa i za učenike koji imaju teškoće u učenju imamo komplet udžbenik i radna bilježnica pomoć u učenju, dakle i to je digitalizirano i u obliku listalice na e-sferi i dakako rješenja zadataka za vrednovanje učeničkih postignuća. To sve možete vidjeti na našoj e-sferi pod ovom slikom i klasificirane su sve kategorije koje su digitalizirane. Zatim slijedi ono što je
fokus našeg današnjeg izlaganja, a to je podrška učitelju. Svi dokumenti za drugi razred nalaze se ovdje. Oni su namijenjeni preuzimanju. Možete ih pohraniti na vaše računalo i prema vašoj odluci i prema vašem izboru koristiti u situacijama ili prilikama kada vi smatrate da je to najbolje. Materijali koje smo sada vidjeli na podršci e-sfere možda vam izgledaju mnogobrojni i možda ćete reći da je bolje manje nego više. Ali ovih materijala ima puno, ali su oni tako sistematizirani da ih vi možete koristiti u svakoj etapi nastavnog procesa. Za planiranje odgojno-obrazovnog rada pripremili smo 6 dokumenata. To je GIK sa svim predmetima ili godišnji izvedbeni kurikulum za razredni odjel. Zatim je godišnji izvedbeni kurikulum posvećen nastavnom predmetu, pa imamo Word dokument u kojem su, popularno se zove 3-1, u kojem su sadržani i godišnji izvedbeni kurikulum i mjesečni i pripreme. Zatim slijedi godišnji kurikulum za e-dnevnik, pripreme koje imamo i u digitalnom i u tiskanom obliku. I da bi planiranje odgojno-obrazovnog rada bilo zaokruženo, naveli smo i vremenike pisanih provjera, ono što pripada u sumativno vrednovanje. I naravno, nezaobilazna je aplikacija Asistent, o kojoj ću vam detaljnije govoriti kasnije kolegica Ivana Krupić. Nakon toga, nakon planiranja obrazovnog rada, selimo se na listalicu i pogledajmo što na njoj imamo. Na početku, na početnim stranicama listalice svakog udžbenika, kako u prirodi i društvu, u obje serije, tako i u ostalim udžbeničkim serijama, navedeno je što sve ta listalica od dodatnih vrijednosti sadrži. To je godišnji izvedbeni kurikulum, tematsko planiranje, radna bilježnica i udžbenik s rješenjima i zadaci za vrednovanje A i B skupina s rješenjima. Zatim su udžbenik pomoć u učenju i radna bilježnica pomoć u učenju te rješenja zadataka za vrednovanje u C skupini. Svi su vam ovi materijali potrebni tijekom cijele godine i onda su dostupni na jedan klik na listalici, a možete im pristupiti i na druge načine, kao što smo prethodno pokazali na e-sferi, možete ih skinuti i koristiti po vašem slobodnom izboru. Kada dođemo na knjižni blok listalice, odnosno na udžbeničku jedinicu, tada u rubnici isto imamo poveznice na ostale dokumente koji nam su potrebni upravo u tom trenutku, uz tu udžbeničku jedinicu. Pa možete posegnuti za pripremom za upravo taj nastavni sat, zatim sa listićima za samoprocjenu imate odgovarajuću prezentaciju, pripadajuću stranicu radne bilježnice pomoć u učenju, isto tako i udžbenika pomoć u učenju i dakako naći ćete i odgovarajuću stranicu radne bilježnice uz udžbenik za učenike koji imaju ono normalan razvoj, odnosno pripadaju populaciji urednog razvoja. Kako su svi naši materijali vezani za pojedine etape nastavnog procesa, ističem da u uvodnom dijelu sata, govorit ćemo o nastavnom satu u ovim krajnje pojednostavljenim kategorijama, uvodni dio sata, središnji i završni dio sata. Znači, u uvodnom dijelu sata možete se koristiti i tiskanim i digitalnim udžbenikom, odnosno tiskanim udžbenikom uz kombinaciju digitalnog udžbenika, odnosno DDS-a, koji vam može itekako dobro služiti, poslužiti u dakle, tim uvodnim minutama i trenucima sata. Za središnji i završni dio za vas smo pripremili plan ploče,
PowerPoint prezentacije, didaktičke igre, sadržaje i pribor radne bilježnice za istraživački rad. A ako želite, možete i učenicima u PDF obliku pokazati i rješenja radne bilježnice i rješenja zadataka za udžbenike, a ta rješenja možete pokazati i na listalici samoj. Istaknula sam posebno kategoriju vrednovanja zato što je to glavna hit tema današnjeg, odnosno suvremenog kurikuluma koji je u uporabi od 2018. godine. Svi znamo da je vrednovanje sastavni dio odgojno-obrazovnog rada i da je vrednovanje učenika, njihovog uspjeha, postignuća, sposobnosti i potencijala bilo oduvijek vezano za školu i da bez vrednovanja nema škole. No, sad o vrednovanju govorimo na jedan drukčiji način nego što smo govorili u vrijeme HNOS-a i u vrijeme prethodnih reformi, odnosno nastavnih planova i programa. Pa smo zato za vas u rubrici vrednovanje pripremili opet jedan set materijala koji vam mogu poslužiti u svakodnevnom radu. Polazimo od kriterija vrednovanja, zatim imamo vrlo koristan naputak o tome kako oblikovati ishode aktivnosti. U rubrici vrednovanje govorimo i donosimo primjere vrednovanja prema odgojno-obrazovnim ishodima. Imamo izlazne kartice kao jedan od alata formativnog vrednovanja, kartice za samoprocjenu također, i na kraju nas u sklopu sumativnog vrednovanja čekaju zadaci za vrednovanje učeničkih postignuća, odnosno rješenja tih zadataka i tablice koje vam mogu koristiti u procjeni. A sad ćemo preći na e-sferu. Udžbenik Istražujemo naš svijet 2 i posjetit ćemo listalicu udžbenika koju sam vam pokazala na slajdu. Na toj listalici su linkovi na godišnji izvedbeni kurikulum, zadatke za vrednovanje, tematsko planiranje, radnu bilježnicu, rješenja i sve ono što nam je potrebno u svakodnevnom radu. Zatim prelazimo na prvu lekciju, odnosno učbeničku jedinicu, i ovdje imamo linkove radna bilježnica, pomoć u učenju. Vidimo da je radna bilježnica pomoć u učenju drugačije dizajnirana od, nazovimo to, obične radne bilježnice. Ona je bitno jednostavnija, redovito je na podlozi koja je primjerena učenicima koji imaju teškoće ili vizualne ili u učenju, i ima puno manje elemenata koji bi eventualno mogli djelovati ovim učenicima kao distraktori. Međutim, sadržajem je radna bilježnica kao i udžbenik potpuno ista, i stranice u udžbeniku i radnoj bilježnici pomoć u učenju u potpunosti odgovaraju stranicama udžbenika za, nazovimo to, normalnu populaciju. Samo trenutak. Sljedeći link nam je na udžbenik. Opet je ista konfiguracija vizualnih elemenata, samo sa manje nekih vizualnih dodataka i grafičkih dodataka. Opet je posrijedi podloga. Učenici mogu upisivati odgovore, a i ne moraju, mogu ih usmeno govoriti, ovisno o vašoj odluci. I imamo običnu radnu bilježnicu koja je kompatibilna sa udžbenikom i izgleda malo drugačije, ali u stvari sadržajno isto. I brojevi stranica u potpunosti odgovaraju. Evo, tako izgleda obična radna bilježnica. Ne.
To su znači stranice udžbenika. Možemo pogledati samostalno bez onih linkova, radnu bilježnicu za ovu, za pomoć, ne, nije za pomoć učenju. Radnu bilježnicu s rješenjima, da. Dakle, i u udžbeniku, ali radna bilježnica je bolji primjer na kojem se to može pokazati, su rješenja koja su na klik. A ako želite eventualno učenicima, ako vam to odgovara, pokazivati rješenja u PDF-u, onda ćemo otići na ova rješenja. Zadataka iz udžbenika, tu ćemo skinuti PDF i imati već fiksirana rješenja. No, ako se vratimo u ovu radnu bilježnicu, mi smo neke odgovore predvidjeli, ali smo ih naveli samo kao primjer. Dakle, odgovor može biti i modifikacija ove ideje navedena u odgovoru, a tamo gdje su doista isključivo osobni odgovori, naveli smo osobni odgovor, odnosno negdje i naveli moguće primjere osobnih odgovora, ali procjena i vrednovanje tih odgovora ponajprije ovisi o vama i o vašem poznavanju učenika. Neka rješenja pokazat ću vam i u udžbeniku. Nalaze se na ovim radnim stranicama, nema ih toliko jer su nam pitanja uglavnom ono, vezana opet za vlastito iskustvo i nije obvezno ispunjavati ove prazne prostore na satu. Možete ih dati učenicima ili kao domaću zadaću ili mogu poslužiti u nekoj rekapitulaciji nastavnih sadržaja ili u ponavljanju i uvježbavanju. Dobro je imati ovakva mjesta za uvježbavanje pisanja, jer pravo pisanje sad prema novom kurikulumu počinje tek u drugom razredu. Vratimo li se na e-sferu, dakle možemo samostalno pristupiti udžbeniku za pomoć u učenju i radnoj bilježnici za pomoć u učenju, ali i nastavnim listićima koje imamo i u tiskanom obliku. Nastavni listići su vrijedna dodatna pomoć, odnosno dodatni sadržaj u uvježbavanju i ponavljanju, a poslužit će i u sustavljivanju nastavnih sadržaja. Ovi nastavni listići su krajnje jednostavni, imaju tekst naravno, ali imaju i jako puno slika, a i onako sav sadržaj u prvom razredu manje više u svim predmetima najprije čitate vi djeci, a onda tek oni samostalno će prionuti tome. Ove nastavne listiće možete i isprintati, ali su oni u boji, odnosno prihvatljiviji su u tiskanom obliku. Vezani su za nastavne teme i za nastavne cjeline iz samoga udžbenika. Ne moraju se isti dan, odnosno na jednome satu, kompletno ispuniti. Vi možete kombinirati pitanja i zadatke, a možete i diferencirati ta pitanja i zadatke, tako da učenicima koji su brži i koji na lakši način, uvjetno rečeno, svladavaju nastavne sadržaje, možete uvijek u trenucima kad su gotovi dati još i te radne listiće. Oni su napravljeni tako da nisu puka rekapitulacija onoga znanja koje su učenici stekli rješavajući zadatke u udžbeniku i u radnoj bilježnici, nego su ipak vode učenike u neke, nazovimo, složenije razine mišljenja. S ove strane, znači, u digitalnom obliku je sve ono što imamo i u tiskanom obliku. Ako se sad vratimo na onu najvažniju etapu, a to je priprema i planiranje rada za novu školsku godinu, odnosno za cijelu školsku godinu, imamo šest dokumenata. Na prvom mjestu je popularno zvan GIK sa svim predmetima. To je u stvari godišnji izvedbeni kurikulum za razredni odjel. Svrha tog godišnjeg izvedbenog kurikuluma za razredni odjel jest u tome,
Sad će mi se otvoriti. Neće. Češ mu pomoći? Neće mi se otvoriti. Ne, ne moraš, možeš mi. Zašto mi se ne otvara? Ja sam ga skinula. Ne, bik sa svim pravim. Okej. Okej, sad ću pomoći. Geek sa svim predmetima možete skinuti u zipanom dokumentu koji mi baš nije se uspješno skinuo. A možete i pritisnuti tipku prikaži popis pa ćete vidjeti da je Geek sa svim predmetima u dva formata, u PDF-u i u Wordu. U Wordu je zato da ga možete mijenjati i prilagoditi svojem razrednom odjelu, a u PDF formatu je zato da vidite kako to izgleda u nepromijenjenom obliku. Smisao Geeka za vaš razredni odjel je zbog tome da za cijelu školsku godinu navedete sve ishode iz svih predmeta prema mjesecima. Mi smo se odlučili za ovaj vodoravni izgled tablice u kojem kontinuirano pratite odgojno-obrazovne ishode iz svakoga predmeta. Uz to je i svaki mjesec obilježen nekom temom. A na kraju svakog mjeseca su i navedena odgojno-obrazovna očekivanja među predmetnih tema. Pa tako imamo to za rujan, sa nastavnim predmetima prirodom i društvom, hrvatskim jezikom, matematikom, likovnom kulturom, glazbenom kulturom i tjelesnom i zdravstvenom kulturom. I onda tako slijedi i u mjesecu listopadu sa međupredmetnim temama na kraju i tako sve do kraja školske godine. Među predmetne teme stavljali smo na kraj jednostavno zato da biste i na laptopu i na nekom većem zaslonu imali prilike vidjeti sve nastavne predmete u vodoravnom slijedu, odnosno u kontinuitetu. Još valja napomenuti da se svi odgojno-obrazovni ishodi ostvaruju tijekom cijele godine i da se jedan ishod može ostvarivati kroz neko dulje vremensko razdoblje, a u pojedinom mjesecu navedeni su samo oni ishodi koji se ostvaruju u tom mjesecu. Vi možete kombinirati prema dobrom poznavanju vaših učenika, njihovih potreba i kontinuiranom vrednovanju i praćenju njihovog razvoja, kako to sve ide i možete neke stvari da kako i modificirati. Znači, to je temeljni krovni dokument koji treba prvo napraviti i to u skladu sa kurikulumskim krugom poučavanja. Nakon toga imamo godišnji izvedbeni kurikulum. To je u stvari kurikulum vezan za nastavni predmet i on se razlikuje od ovoga prvoga godišnjeg izvedbenog kurikuluma zato što smo ovdje još i naveli, osim odgojno-obrazovnog ishoda, koncepte, naveli smo razradu odgojno-obrazovnog ishoda, odgojno-obrazovna očekivanja među predmetnih tema i da bi vam bilo lakše snalaženje u pripadajućem udžbeniku, imamo još tu i pozive na stranice, odnosno teme u samom udžbeniku, radnoj bilježnici, zadacima za vrednovanje, nastavnim listićima i DDS-u. Kliknete li na ovu poveznicu, doći ćete odmah na DDS. Tako da je ovo isto jedna onako polinkana priča u svim sferama. Vratimo li se na podršku učitelju. Nakon godišnjeg izvedbenog kurikuluma možemo posegnuti za 3-1 jednim odličnim materijalom koji je u Word dokumentu. Znači, zip je ovo, a ovako ga otvaramo direktno. Znači, još mi se nije skinuo.
Samo trenutak. Neće mi. Jako dugo je spuštao ovaj Word dokument, pa je zato trebalo malo vremena da dođemo do njega. Znači, riječ je o Word dokumentu, popularno nazvanom 3 u 1, koji sadržava i godišnji, i mjesečni, i pripreme. Sve ono što nam treba biti, skoro bismo rekli, na dlanu, odnosno na jednome mjestu. Ako scrollamo ovaj dokument, vidimo da je na svakoj stranici jedan mjesec, a cjelovito gledano koji je u stvari godišnji izvedbeni kurikulum. Ako recimo u veljači želimo pogledati što nas očekuje od priprema, kliknut ćemo omogući uređivanje. Vraća me do duše na rujan i kliknut ću na ovu karticu. I ulazim u rujan i imam ovdje kompletan pregled mjeseca rujna kojega imam i u godišnjem izvedbenom kurikulumu, ali ovdje još dodatno imam i pripreme. Pa mogu otvoriti svaku pripadajuću pripremu koju u digitalnom obliku mogu mijenjati i modificirati. No, kad smo kod priprema, onda mi dopustite samo reći još i nekoliko riječi o strukturi svake pripreme. To je pravilno rečeno pisana priprava za izvođenje nastavnog sata, a sve ono što činimo da bi nam nastava bila uspješna jest pripremanje, odnosno priprema. U pisanoj pripravi sadržani su svi elementi strukture nastavnog sata iz prirode i društva. Usto smo naveli na početku domene, ishode, razrade ishoda, međupredmetne teme i sve ono što je potrebno u planiranju prema kurikulumskom krugu poučavanja. Imamo navedene metode učenja, tijek nastavnog sata, s time da smo čak i naveli minutažu, ne zato što se morate toga pridržavati, nego jednostavno zato da učitelji, početnici, odnosno mladi učitelji koji se tek u praksi tešu da jednog dana budu uspješni učitelji, mogu odrediti nekakve vremenske dimenzije pojedine etape pojedinog dijela nastavnog sata. I mi smo unutar nastavnih aktivnosti podijelili rubriku u dva dijela. Učitelj može pročitati što su njegove aktivnosti i što je cilj te aktivnosti u konkretnom ishodu rada učenika. I na kraju predlažemo neke problemske dodatne zadatke, zadatke i aktivnosti vezane za učenike s teškoćama, kao i sa darovitim učenicima. Slijedi plan ploče, a plan ploče za ono, središnji i završni dio sata imamo i u podršci u obliku Word dokumenata i u obliku Power prezentacije, što ću vam kasnije pokazati. No, sada smo još uvijek u onoj dimenziji koja se zove pripremanje i planiranje za rad, odnosno odgojno-obrazovni rad. Koristit ćemo i godišnji kurikulum za e-dnevnik koji će nam pomoći da upišemo sve ono što je potrebno u e-dnevnik i naše pripremanje i planiranje godišnjeg rada je finalizirano sa vremenikom pisanih provjera. Ovaj vremenik namijenjen je školskoj godini 22. i 23. i
Načinjen je tako da su ovdje pobrojani zadaci za vrednovanje učeničkih postignuća, dakle namijenjeni sumativnom vrednovanju i vi ćete ga koristiti vremenski onda kada će vama odgovarati. On je orijentacijskog karaktera i vezan je za neko, nazovi, veće ispitivanje, odnosno provjeru i vrednovanje nastavnih sadržaja nakon nekog određenog vremenskog razdoblja. Pređemo li sada na onaj drugi dio, a to je središnje aktivnosti, odnosno središnji dio nastavnog sata. Na prvom mjestu će nam biti ili plan ploče ili PowerPoint prezentacije. Pa plan ploče je, kažem, napravljen u dva oblika. U obliku, evo recimo, Word dokumenta, moje tijelo. Ovdje je usustavljeno sve ono što je važno bilo u toj učbeničkoj jedinici, odnosno na nastavnom satu, ili recimo godišnje doba, jesen i ljudi. Ovaj dokument čak možete i djetetu koje možda nije bilo taj dan u školi, bilo je bolesno, poslati kao nekakav podsjetnik ili njegovom roditelju, jer su ovdje ključni pojmovi, ključne rečenice koje čine bit te nastavne jedinice i onoga što pridonosi ishodima. A zatim imamo PowerPoint prezentacije. Svaka PowerPoint prezentacija može se mijenjati i modificirati. Pa u ovoj PowerPoint prezentaciji, koja se na ovaj zanimljiv način otvara pred nama, su i pitanja koja odgovaraju u uvodnom dijelu sata, elementi iz udžbeničke jedinice. Znači se, ovo je vezano za dječaka Luku. Ključni pojmovi i ključne rečenice iz udžbenika, sve je podcrtano žutim. I zadatak koji se može i u govornoj komunikaciji riješiti, a u udžbeniku je on u pisanom obliku. I još jedan dodatni zadatak koji je vezan za osobnost, odnosno jedinstvenost svakoga od nas, pogotovo djece. Jedna zanimljiva informacija o otisku prsta i o tome kako je otisak prsta u stvari dio našeg identiteta. To su znači PowerPoint prezentacije i imamo didaktičke igre. Navedene su u Word dokumentu. Njihova je draž, odnosno njihov je šarm utoliko što su vrlo dinamične, podsjetit će djecu na ono dane predškolskog boravaka u vrtiću i na dane kada su se puno slobodnije mogli igrati nego li što je to sad kad su postali školarci. I kao dobra didaktička igra unijeće i onako dobre emocije i dobre vibracije na nastavni sat. Prema sadržaju kojeg vidite, teme su one koje pripadaju sadržajima drugog razreda, nisu sve teme, a razreda tih didaktičkih igara je prema uobičajenoj strukturi, uvijek je naveden cilj igre, da biste uopće znali zašto se time baviti i koja korist od toga, zatim je opis igre, kako biste, ako je učenici ne znaju, mogli s lakoćom je učenicima objasniti. I uvijek je u svaku tu didaktičku igru naveden i odgojno-obrazovni ishod koji je
iz kurikuluma. Recimo, obiteljsko drvo želja, izrađujemo jesenski memori, dakle, smišljamo i pričamo jesensku priču o vjeverici i slično. Dakle, neke od tih didaktičkih igara možete koristiti i u uvodnom dijelu sata, a neke i u ponavljanju i uvježbavanju, a i u središnjem. Da kako da će vam te didaktičke igre dati i neku novu ideju, da smislite i neku svoju vlastitu ili da učenici smisle kako se na drukčiji način može igrati igra koju su upravo odigrali. Radna bilježnica s priborom za istraživački rad je ona famozna kutija koju naručite i dobijete zajedno sa radnom bilježnicom udžbenika prema kojem radite. Na stranicama e-sfere stavili smo 4 stranice, odnosno recimo 8 nekakvih stupaca o tome kako se priborom i knjigama i svime onime što imate u kutiji možete koristiti. Pribor je razvrstan u 6 tematskih blokova, pa ako želite svakog dana vježbati, onda ćete iz kutije rabiti elastičnu vrpcu, spužvastu lopticu i štopericu. Ako želite procijeniti što umijete dobro, mislim učenici naravno, a što bi učenici mogli bolje, onda će vam u tome poslužiti listići za samoprocjenu, kartice za samoprocjenu, kartica za samoprocjenu piši briši, koja je vrlo uporabljiva i korisna i popularna, jer se može koristiti i u ostalim nastavnim predmetima, a djeca upravo u tim kratkim trenucima samoprocjene, ali i vrednovanja uživaju dići karticu, napisati, izbrisati i to ponovno dizati, spuštati. Zatim su flomasteri koji nam služe za ispunjavanje kartice. Ako želimo provježbati i uvježbati poznavanje vremena, onda će nam u tome koristiti model ure, piši, briši. Zatim edukativni plakat, vrlo, vrlo zanimljiv, vrlo dinamičan, bogatog sadržaja o tome kakvih sve ima satova i opet se možemo poslužiti zapornim satom. Mojem zdravlju ćemo posvetiti edukativni plakat, zatim uputu za pravilno pranje ruku, imamo i bočicu sa sapunom, te kocka s aktivnostima zdravlje i ove ostale stvari ćete sami proučiti. A da bi sve to dobilo svoju punu vrijednost, ovdje su i vrlo jednostavni napuci, onako prijedlozi koji vas ni na što ne obvezuju, ali vas mogu potaknuti da smislite i bolje kako ćete sa tim materijalom raditi. Vraćamo se na e-sferu i na... Ja se vraćam. Evo, vratili smo se. Mislila sam da ću rikverca, ali ovako mi je jednostavnije. Dakle, vraćamo se na e-sferu i samo ćemo još pogledati, odnosno baciti pogled, o čemu smo već i govorili, na rješenja zadataka iz udžbenika. Dakle, po treći put vam spominjem ta rješenja, samo ću vam ih sada pokazati u PDF formatu. Rješenja učenicima možete prezentirati na više načina. 2 načina vam mi nudimo, rješenja na klik u listalici i rješenja u PDF-u, tako da taj PDF skinete i pohranite na neko pouzdano mjesto na vlastitom računalu i evo tu recimo pišu odgovori ili konkretno ovdje su odgovori koje možete podastrijeti učenicima. I ovime smo uvodni, odnosno središnji i završni dio nastavnog sata zaokružili. I preostaje nam ono što bi se reklo glavni modni hit, a to je vrednovanje. Vrednovanju su posvećeni kriteriji vrednovanja. U ovome Word dokumentu za drugi razred
Navedeno je ono što već jako dobro poznajete, a to je sadržaj, odgojno-obrazovni ishod, razrada ishoda, sadržaj i razine ostvarenosti odgojno-obrazovnih ishoda. To nisu ocjene, nego su to razine, a prema razinama u procesu vlastitog vrednovanja i pripreme za vrednovanje vi određujete numeričke ocjene. Zatim, osim kriterija vrednovanja, imamo i rubriku ishodi vrednovanja, odnosno ishodi aktivnosti. Primjećujete da je većina tih dokumenata u Wordu upravo zato da biste vi mogli raditi na njima i dopunjavati ih. Ovdje je jedan kratki, vrlo koristan, a ne opterećujući informativni tekst o tome kako oblikovati odgojno-obrazovni ishode nastavnih aktivnosti, što su uopće odgojno-obrazovni ishodi, kako se oni generiraju i kako ih treba formulirati. Ono što je nekako osnovno načelo u analizi rečenice, subjekt, predikat, objekt, u definiciji ishoda odgojno-obrazovne odnosno odgojno-obrazovnih ishoda nastavne aktivnosti ćemo formulirati tako. Tko nešto radi, što konkretno radi i koji je sadržaj tog rada. Imenica, subjekt, odnosno imenica, glagol i opet imenica, odnosno subjekt, predikat i objekt, rečeno ovako jednostavnim jezikom. Izlazne kartice su jedan od alata vrednovanja. U nastavnom planu i programu, odnosno u vrijeme HNOS-a, sjećamo se da su se vrlo rado i često koristili zadaci, takozvani petominutni, na kraju nastavnog sata. Njihova je svrha bila da učitelj sazna koliko i na koji način, i je li to i na dobar ili na pogrešan način, učenik shvatio sve ono o čemu se govorilo i što se usvajalo tijekom sata. Izlazne kartice malo podsjećaju na to, ali nisu do kraja takve. Izlazne kartice možete koristiti u bilo kojoj etapi nastavnog sata ako smatrate i želite dobiti povratnu informaciju ili sumnjate u to da su učenici dobro shvatili i razumjeli ono o čemu im govorite, jer time dajete sebi povratnu informaciju i odgovor i sliku je li to sve što bi se reklo učenika dobro leglo, trebate li još možda produžiti taj dio sata u kojem im nešto objašnjavate, jer nisu sve svi pohvatali onako kako biste vi to željeli da možete preći na sljedeći korak. Izlazne kartice su također u Word formatu. Na jednoj stranici A4 su dvije izlazne kartice. Pa možete, što bi se reklo, pokriti dva učenika i na kraju, odnosno možete isprintati onoliko kartica koliko vama odgovara, i na kraju su navedeni odgojno-obrazovni ishodi nastavnog predmeta i odgojno-obrazovni ishod nastavne aktivnosti. Kartice za samoprocjenu pomoći će vam isto u formativnom vrednovanju. Kartice za samoprocjenu imamo i u kutiji sa priborom za istraživačko učenje. Dakle, imamo ih u digitalnom obliku, a možete ih i koristiti na ovaj način da ih isprintate. One su u Wordu, možete i sami modificirati pitanja. A svrha tih kartica je da učenici procijene sami svoj rad, svoje napredovanje, svoj razvoj i da iskreno odgovore je li im je lako učiti i je li s lakoćom usvajaju nešto ili imaju teškoće u razumijevanju. Zadatak je sljedeći. Učenik treba obojati onoliko polja koliko on procjenjuje da mu je lako učiti, odnosno ako mu je teško učiti, onda će to biti manje polja. I dolazimo sada na nešto što je novitet u materijalima
podrške, a to je vrednovanje. U ovome PDF-u namjernom, zato što nismo htjeli da nam se eventualno Word dokument raspadne, pa da onda ne bude ništa od toga, jer ima dosta tablica i slikovnih priloga. Neće. Su navedeni primjeri vrednovanja u nastavi u drugom razredu, a navedeni su prema određenom ustroju, odnosno prema određenom algoritmu kojega valja primjenjivati kada je riječ o planiranju vrednovanja. Dakle, prvi korak jest da su preuzeti odgojno-obrazovni ishodi iz kurikuluma prirode i društva u drugom razredu. Zatim su ti odgojno-obrazovni ishodi prepjevani u odgojno-obrazovne ishode nastavnih aktivnosti. Zatim su opisani primjeri različitih alata i metoda koje se mogu koristiti u vrednovanju i uz to su navedene udžbeničke jedinice iz udžbenika Istražujemo naš svijet 2. To drugim riječima izgleda ovako, sadržajno. Dakle, navedene su sve moguće strategije i alati u vrednovanju, checklista, lista pojmova, lista provjere, mnoge od njih i znate, a neke vjerujem da će vam biti i zanimljivo otkriti. I da bismo sve te primjere vrednovanja nekako lokalizirali, uvijek u ovom crnom fontu je navedeno uz koju nastavnu temu, odnosno cjelinu i konkretno udžbeničku jedinicu je predložen ovaj primjer vrednovanja. I sada idemo još konkretnije. Ovdje imamo tablicu u kojoj je sve to razrađeno onako kako se treba to raditi u tablici i slijedi konkretan materijal. Dakle, svaki alat je objašnjen s nekoliko rečenica. Ako ga možda ne poznajete ili ako ga poznajete, da vas jednostavno podsjeti na sve ono što znate. I ovdje je naveden odgojno-obrazovni ishod, ishod nastavne aktivnosti i tijek aktivnosti, dakle taj proces vrednovanja, ono što trebate reći svojim učenicima i što očekujete od njih. I ovdje je još i naveden primjer, odnosno materijal, checklista i tako dalje. Sve to možete isprintati također. I mislim da će vam to biti od velike koristi. Vraćamo se na e-sferu i na kraju imamo vrednovanje, odnosno negdje to na sredini. Dakle, na sredini imamo zadatke za vrednovanje učeničkih postignuća i rješenja tih zadataka. Naime, u tiskanim zadacima za vrednovanje učeničkih postignuća nalaze se tablice koje vam omogućuju procjenu, ali te tablice stavili smo i ovdje za A grupu i za B grupu da ih možete isprintati i imamo isto tako rješenja za C skupinu i rješenja za A i B skupinu zadataka koja je namijenjena normalnoj populaciji. Dakle, u ovome izlaganju vezanom za udžbenik Istražujemo naš svijet 2, ja sam vam pokušala prezentirati sve ono... Zašto? Jesmo mi na bateriji? Trebalo bi. Kažem da mi se baterija približava kraju, pa bi trebalo uštekati. Da. Tehničko malo nekakvo iznenađenje. Znači, u ovoj mojoj prezentaciji ja sam vam željela samo naglasiti da sve važne i vrijedeće materijale i za Istražujemo naš svijet, a vidjet ćete sada i za udžbeničku seriju Eureka, imamo i u tiskanom i u digitalnom obliku, a ono što imamo u digitalnom obliku na podršci učitelju služi upravo vama za pripremu nastavnog rada i za uspješan tijek nastavnog rada. Primijetili ste i da neke materijale imamo
u dva ili čak u tri oblika, kao primjerice rješenja u PDF dokumentu i rješenja na klik. Zatim da u pripremi nastave vezano za ove popularno zvane geekove isto možete ih naći u tri različita dokumenta, ali prezentirana na drukčiji način. Preći ćemo sada na udžbeničku seriju Eureka. I ovdje se, ako želite ići na Eureku, prijavljujete putem onoga izbora koji ste sami odabrali, putem Facebooka, škola, aplikacije, odnosno Apple-a, Google-a. Bitno je zapamtiti email adresu i kada se nakon registracije svaki puta prijavljujete, treba koristiti upravo onu adresu koja je bila u prijavi. Lozinku možete zapamtiti, a možete i zabilježiti. Problem je jedino ako radite na više računala, da onda se morate na onom drugom računalu prisjetiti registrirane, odnosno zabilježene lozinke. Eureka 2 također je i u tiskanom i u digitalnom obliku. U tiskanom obliku za vas imamo udžbenike, udžbenik, radnu bilježnicu, nastavne listiće, zadatke za vrednovanje učeničkih postignuća A i B skupina, zatim udžbenik i radnu bilježnicu pomoć u učenju, te zadatke za vrednovanje učeničkih postignuća C grupa, te priručnik s pripremama i geekom. Samo da kolega ovo namjesti, pa ćemo se bolje vidjeti. Sad je sve u redu. Neće nam baterija doći do kraja jer smo se sad uključili kako treba. Udžbenik, dakle radna bilježnica, nastavni listići, zadaci, pomoć u učenju i zadaci za C skupinu. Na digitalnom dijelu naše platforme, na e-sferi, imamo listalicu udžbenika i radne bilježnice, kompletne nastavne listiće, zatim rješenja zadataka za vrednovanje za A, B i C skupinu, te digitaliziranu radnu bilježnicu i udžbenik za pomoć u učenju. I na kraju, same e-sfere, odnosno podrške učitelju, isto se prostire jedno skoro pa nepregledno mnoštvo sadržaja koje možete koristiti prema vašoj osobnoj odluci. Tu je na e-sferi navedena jedna rečenica, a to je: preuzmite sve materijale odjednom, i to je jedan zipani folder koji i nije toliko težak, prilično brzo se može skinuti. Dakle, sve ove materijale i bez prethodnog gledanja, s punim povjerenjem u ono što smo za vas pripremili, možete skinuti odjednom i pohraniti na svoje računalo. Druga je varijanta da nakon što proučite svaki materijal, ga skinete na svoje računalo. I ovdje smo naravno slijedili ona načela planiranja nastave i izvođenja nastavnog rada. Pa u onoj sekciji planiranja odgojno-obrazovnog rada za udžbenik Eureka 2 pripremili smo za vas geek sa svim predmetima, godišnji izvedbeni kurikulum, dokument 3:1 sa godišnjim mjesečnim kurikulumom i pripremama. Zatim imamo godišnji kurikulum za e-dnevnik, pa pripreme, i to za svaki nastavni sat po jedna priprema, tako da ih možete zasebno skidati, vremenici pisanih provjera i svima nam iznimno draga aplikacija Asistent, o kojoj će govoriti kolegica Ivana Krupić. Kada
posegnemo za listalicom Eureka 2, kao i na listalici Istražujemo naš svijet i na listalicama svih ostalih udžbenika, naći ćete jedan orijentir, odnosno temeljnu informaciju o svemu onome što vas dodatno očekuje na listalici. To su svi oni materijali koji su vam potrebni tijekom cijele školske godine. Godišnji izvedbeni kurikulum, tematsko planiranje, rješenja udžbenika, radne bilježnice, rješenja zadataka za A i B skupinu i za C skupinu, te udžbenik pomoć u učenju i radna bilježnica pomoć u učenju. Dakle, ovim svim materijalima možemo i pristupati onako kako sam vam pokazala na prethodnom slajdu. Zasebno možemo ulaziti u svaku digitalnu inačicu, a na listalici udžbenika opet imamo skupljene sve te linkove, tako da možete kombinirati kako god vama najbolje odgovara, odnosno nikada se ne možete pogubiti i uvijek će vas čekati sve ono što vam je u tom trenutku potrebno. Otvorimo li prvu stranicu knjižnog bloka, na rubnici nalazimo pripadajuću pripremu, karticu za samoprocjenu upravo vezanu za tu udžbeničku jedinicu, odgovarajuću prezentaciju, stranicu radne bilježnice pomoć u učenju i stranicu obične radne bilježnice i pripadajuću stranicu udžbenika pomoć u učenju. I zatim dolazimo na ono što čini središnji dio nastavnog sata. Podrazumijevamo uvod, središnji dio i završni dio. Kako metodika svakog predmeta ima neke svoje specifičnosti, u današnjoj terminologiji odlučili smo se za ove svakako vrlo ilustrativne, ali u stručnom smislu jednostavne termine. Znači, u uvodnom dijelu vezanom za motivaciju, odnosno uvođenju u novu nastavnu temu ili sadržaj, poslužit će nam jako dobro opremljeni DDS-ovi na e-sferi, a u središnjem dijelu i u završnom dijelu imamo plan ploče, PowerPoint prezentacije, didaktičke igre, moje prezentacije mojih istraživanja, značajni datumi sa poveznicama na vrlo lijepe i vrijedne Canva prezentacije. Zatim imamo radnu bilježnicu s prijedlozima i idejama za rad sa istraživačkim priborom, rješenja radne bilježnice i rješenja zadataka iz udžbenika u PDF-u koji možete skinuti i prezentirati učenicima u slučaju ako možda nemate u tom trenutku dobru internetsku vezu ili neke druge probleme, pa možete taj, ne da je Bože problem, ali možda, jel, problem koji se može nadviti nad vama, možete nekako premostiti. I dolazimo do kategorije vrednovanja. To je najvažnija stavka suvremenog kurikuluma i u stvari glavna tema ovogodišnjih edukacija koje pripremamo mi, ali koje naravno priprema i Agencija za odgoj i obrazovanje. Vrednovanje je vrlo kompleksna tema i sigurno da treba proći godina ili dvije da se sve te nove ideje nekako sažmu i utalože, odnosno smjeste i ugnjezde u svakodnevnu praksu. Za vas smo pripremili nekoliko rubrika koje su posvećene vrednovanju. To su kriteriji vrednovanja, ishodi aktivnosti, vrednovanje, izlazne kartice, kartice za samoprocjenu i zadaci za vrednovanje učeničkih postignuća. S rješenjima, to je dio koji pripada sumativnom vrednovanju, a ovo sve prije je dio formativnog vrednovanja i svakodnevnog vrednovanja tijekom nastave. Sad ćemo ići na e-sferu. Nakon registracije odabiremo Eureku, ulazimo na podršku učitelju i pogledat ćemo što nam nudi digitalno izdanje
i digitalna inačica udžbenika Eureka 2. Odmah na drugoj stranici je sve ono što sam vam pokazala i u PowerPointu. Dakle, sav prateći materijal koji je ovdje kao jedan ono prišiveni džep iz kojega možete izvaditi što god vam u zadanom trenutku zatreba. A na prvoj stranici knjižnog bloka u rubnicama imamo poveznicu prema radnoj bilježnici prirode i društva. Vidimo da je to radna bilježnica za pomoć u učenju i ona je napravljena prema svim načelima inkluzivne pedagogije, odnosno inkluzivnog pristupa, inkluzivne metodike, a to je da je podloga svake stranice kolorirana, odnosno u određenom tonu, da onih bogatih elemenata kojih, to se sad boli što nešto čuje, možda se ime čuje, ja čujem. Dakle, nema raznih dodatnih elemenata koji bi kao distraktori mogli poslužiti, odnosno onemogućiti dobru percepciju sadržaja učenicima sa teškoćama. Ali je važno da isto tako prema svim načelima građanskog odgoja i poštovanja različitosti, svaka stranica radne bilježnice kao i udžbenika pomoć u učenju odgovara radnoj bilježnici i stranici u običnom ili u udžbeniku namijenjenom većinskoj populaciji, odnosno u radnoj bilježnici. Pa kad učiteljica kaže riješit ćemo zadatke na stranici 7, onda svi otvaraju stranicu 7 bez obzira čemu se ti udžbenici ili radne bilježnice razlikuju. Zatim možemo posegnuti i za stranicom u udžbeniku pomoć u učenju. Vidimo i da se ta stranica razlikuje od one u redovitom udžbeniku. Zadaci su u sadržajnom smislu i u kognitivnom smislu možda malo jednostavniji. Tekst je drukčije posložen, veći je font, tako da učenici mogu percipirati to sa jednim pogledom i da ih tu prevelika raširenost sloga na stranici ne smeta. Jel? Evo tako izgleda udžbenik pomoć u učenju. I imamo poveznicu na redovitu radnu bilježnicu koja je sa puno više nijansi i razigranija je, razvedenija je u često ovim nekim svojim vizualnim elementima, ali opet itekako primjerena učenicima normalnog razvoja. To je listalica. Možemo pristupiti udžbeniku pomoć u učenju i na ovaj izravan način. Imamo taj udžbenik i u tiskanom obliku. Oni su identični. To isto vrijedi i za radnu bilježnicu za pomoć u učenju, ali ću se još vratiti u udžbenik, odnosno u stvari u radnu bilježnicu s rješenjima. Učenici upisuju rješenja na pitanja i na zadatke u radnu bilježnicu, crtaju svoje odgovore, rade razne grafičke prikaze i vi im možete prikazati to na dva načina. Reći im konkretno tijekom same nastave, pokazati tako da kliknete na rješenja koja će vam se pojaviti u digitalnom izdanju radne bilježnice. Čuli smo da to mnogima vama odgovara jer onda to imate projicirano na velikom ekranu i učenici onda prate što je jednostavnije nego obilaziti od klupe do klupe, od učenika do učenika, ali i te se situacije sigurno događaju, nisu ono izgnane iz školske prakse, ali način da učenicima na klik pokažete rješenje je sigurno vrlo
vrlo jednostavan i uopće za disciplinu i za cijelu kompletnu razrednu situaciju prilično ono, ugodan i kvalitetan. Znači, u udžbeniku i u radnoj bilježnici pojavljuju nam se rješenja na klik, a ako imamo situaciju da nemamo pristup internetu ili da imamo teškoće s njime, onda imamo i rješenja koja nam se nalaze u PDF-u kojega skinemo i onda možemo pokazati učenicima u svakoj situaciji. Zatim su nastavni listići na redu. Nastavne listiće imamo u tiskanom obliku i imamo u digitalnom obliku. Nastavni listići su idealno sredstvo za završetak nastavnog sata, za neku vrstu ono, rekapitulacije i provjere kako i koliko su učenici usvojili neki sadržaj. Ne mora se kompletan nastavni listić dati učenicima u jednom satu, nego odabrani zadaci, a vama su povratna informacija o tijeku i ono finalnom dijelu shvaćanja i razumijevanja određene teme ili nastavnog sadržaja. Ima situacija kada se nastavni listić ne stigne koristiti na satu tijekom nastave i onda je jedna onako zgodna, malo drukčija domaća zadaća i za rad kod kuće. Nastavne listiće koji su pred vama možete koristiti i u diferenciranom obliku poučavanja, zato što tu ima i sadržaja koji nisu samo vezani za rekapitulaciju teme ili gradiva, nego i zahtijevaju neke suženije razine razmišljanja i zahtijevaju negdje i neke istraživačke poteze i zajednički rad, pa kada pogledate sve ove nastavne listiće, vidjet ćete da imaju jako puno i didaktičkog i metodičkog potencijala za korištenje u raznim prilikama. Dakle, mogu se isprintati, nego se mogu koristiti u tiskanom obliku. U uvodnom dijelu sata vraćamo se opet na listalicu udžbenika u kojoj se kriju mnoge vrijednosti, one kao jedan mali trezor blaga i bogatstva. Klikom na zapar kod dolazimo na DDS, odnosno na dodatni digitalni sadržaj, koji u udžbeniku Eureka ima veoma bogate i međusobno povezane rubrike i sadržaje. Eureka je zamišljena tako da u prvom razredu, ali sad je ovo drugi razred, ali ako radite po Eureki, onda znate, u prvom razredu ima spikirane tekstove, kako bi to bilo lakše učenicima koji tek uče čitati i svladavaju pismo. Zatim u Eureki imamo čitav niz zadataka slikovnog i tekstualnog tipa koji mogu poslužiti u uvodnom dijelu, motivaciji, mogu poslužiti u etapi uvježbavanja i ponavljanja, a mogu poslužiti i možda u nekim situacijama vrednovanja kada želite procijeniti ne one sposobnosti učenika koji se procjenjuju brojčano i nekim postotkom, nego neke formativne, odnosno funkcionalne pokazatelje želite dobiti. Pojmovnik primjerice donosi u svakome DDS-u, u DDS jedinici, donosi temeljne pojmove i objašnjenje na krajnje jednostavan način. U rubrici Napravi sam sama su konkretni zadaci, ali zadaci koji vode u potencijale i vrijednosti samostalnog rada i učenja,
U rubrici video i PowerPoint prezentacije su zanimljivi video materijali, a u zabavnom kutku se u jednom igrovnom obliku i kroz igrolike aktivnosti učenici neprimjetno vraćaju na nastavni sadržaj i ponavljaju ga i uvježbavaju. Vidjeli smo znači kako neke stvari možemo koristiti tijekom samoga nastavnog procesa. Dakle, sve one mogućnosti koje nam nudi e-sfera, odnosno digitalna inačica udžbenika. A sad ćemo se samo podsjetiti na ono što sam vam pokazala u PowerPointu, kako to izgleda, što bi se reklo, uživo. A to su to planiranje odgojno-obrazovnog rada. Samo da dođem. Dakle, u planiranju odgojno-obrazovnog rada u udžbeniku Eureka 2 pronaći ćemo GIK sa svim predmetima. I ovdje je GIK sa svim predmetima ponuđen u Word dokumentu i u PDF-u za Eureku. Naveden je dakle godišnji izvedbeni kurikulum za kompletan drugi razred, odnosno za vaš razredni odjel. Podsjećam da je GIK osmišljen tako da u vodoravnom nizu imate prilike pratiti odgojno-obrazovne ishode svih predmeta koji su u drugome razredu. Mjeseci su podijeljeni prema temama, svaki mjesec je odvojen i na kraju da ih možete lakše printati i lakše pratiti i na kraju svakog mjeseca su ishodi odgojno-obrazovna očekivanja među predmetnih tema. Zatim slijedi godišnji izvedbeni kurikulum vezan za nastavni predmet. U Eureki je sve detaljno navedeno uz mjesečni broj sati i raspored svakoga sata, zatim uz sadržaj za ostvarivanje odgojno-obrazovnih ishoda, a to su nastavne jedinice iz GIK-a, odnosno nastavni sati, uz koncept iz kurikuluma, odgojno-obrazovne ishode, razrede odgojno-obrazovnih ishoda i međupredmetnih tema, detaljno je navedeno kako ćete se u radu sa udžbenikom Eureka 2 u pojedinom trenutku služiti, kojim stranicama, kojim nastavnim listićima, kojim zadacima za vrednovanje, kojom radnom bilježnicom. A sve to ujedno imate i povezano sa linkom na DDS, pa ako kliknete ovaj link, odmah ćete direktno doći na e-sferu i na sadržaje koje sam vam malo prije pokazala i koji vas isto mogu voditi u svim etapama nastavnog procesa, kako vi odaberete. 3:1 je jedan jako zgodan konstrukt onoga što nam je potrebno u svakodnevnom radu, a nalazi se na jednom mjestu. To je otprilike kao dobro organizirani novčanik u kojem imamo i sitniš, odnosno kovanice, imamo i papirnati novac, imamo kartice, samo moramo jako dobro paziti da to ne izgubimo ili da nam netko tko to ne ukrade. Pa onda u Word dokumentu 3:1, znači, neću sad raditi usporedbu sa novčanikom, ali otprilike imamo sve ono što nam je potrebno u svakidašnjici, a to je imamo pregled godišnjeg izvedbenog kurikuluma, odnosno
Hvala. Na svakoj stranici je jedan mjesec, a listamo li dalje, onda ćemo uočiti da je još i na svakoj stranici umetnut jedan Word dokument koji nas vodi na pripadajući mjesec. Ovoga puta je to studeni, 8 sati od 17. do 24. sata. A i da se ne bismo pogubili u tome, opet imamo prikopčane pripreme koje su dostupne u Wordu. Možemo ih skinuti, možemo ih mijenjati, možemo im dodavati sve ono što je potrebno. Kad smo osmišljavali pripreme za sve nastavne predmete, odnosno za sve udžbenike koje objavljujemo, ideja nam je bila da ta priprema itekako bude korisna za učitelje početnike, za učitelje koji iz svega onoga što su naučili na fakultetu moraju stvoriti svoj samostalni učiteljski put. Ova priprema je za iskusne učitelje također dobra, zato što im je to samo jedna inspiracija kako mogu napraviti nastavni i organizirati nastavni sat na svoj način ili još bolje od onoga što je predloženo. Dakle, u nastavnoj pripremi imamo sve one formalne elemente, a to su naziv nastavne jedinice, domena ili koncept, navedeni ishodi iz kurikuluma, razreda ishoda među predmetne teme, i oni su opet na jednom mjestu, iako ih nalazite i u godinu izvedbenom kurikulumu i nalazite ih u 3:1 i imamo ih, ali samo na razini odgojno-obrazovnih ishoda u GIK-u za razredni odjel, odnosno u GIK-u sa svim predmetima. Na ovaj način željeli smo vas na svim, što bi se reklo, područjima i na svim planovima osigurati. Koji god dokument da otvorite, on vas uvijek vodi na ono što vam je potrebno. I u fazi kad morate predavati svoje gotove materijale i u fazi kada vam oni služe kao jedan orijentir u radu. Znači, pisana priprava za izvođenje nastavnog sata u udžbeničkoj seriji Eureka 2 sadržava sve ove ključne elemente. Zatim imamo navedenu i ono etape nastavnog sata i tijek nastavnog sata, s time da on nije obvezujući, nego samo orijentacijski. I isto smo za učitelje koji tek sad tešu sve svoje učitelje početnike, sve svoje metodičke vještine, samo kao informaciju naveli i trajanje pojedine etape. I zatim slijedi dio o nastavnim aktivnostima, o onome što radi učitelj, o onome što rade učenici i što bi trebalo u stvari pridonijeti finalizaciji ishoda nastavne aktivnosti. I imamo na kraju dodatne zadatke, prilagodbe za učenike s teškoćama i aktivnosti za rad sa darovitim učenicima. I opet imamo jednu poveznicu na koju klikom dolazimo do digitalnih sadržaja, odnosno do DDS-a. Slijedi zatim godišnji kurikulum za e-dnevnik, odnosno godišnji izvedbeni kurikulum za e-dnevnik. To je jedan Word dokument koji je konstruiran sadržajno u tom smislu da ga možete prikvačiti, odnosno koristiti u e-dnevniku. Ovdje su isto sadržani svi ključni elementi, koncepti, domene, odgojno-obrazovna očekivanja, broj sati u pripadajućem mjesecu. Dakle, opet jedan sažetak informacija koje su potrebne. Pripremama možemo pristupiti i sa podrške učitelju. Pripreme su navedene kronološkim redom onako kako su u GIK-u navedene i uvijek imaju broj sata, odnosno broj nastavne jedinice. One su u Wordu, možete ih izolirano
pohranjivati na svoje računalo, možete kao cjelinu, a opet pripreme u tiskanom obliku nalaze se u priručniku i u digitalnom obliku u 3:1. Kompletno i kvalitetno planiranje rada završavaju vremenici pisanih provjera. U vremeniku za 2022. i 2023. Orijentacijski smo naveli kada se prema GIK-u opet, jel, planira, odnosno onom izvedbenom, kada se planira završetak određene teme, odnosno cjeline, i ovaj vremenik služi za sumativnu procjenu učeničkog znanja i učeničkih postignuća. Što se tiče središnjeg, odnosno završnog dijela sata, na e-sferi u podrški učitelju imamo plan ploče, imamo PowerPoint prezentacije, didaktičke igre, moje istraživanje prezentacije, zatim značajni datumi, rješenja zadataka iz radne bilježnice i iz udžbenika u PDF formatu. BDS smo već pokazali, a ja ću se usredotočiti na plan ploče i na ove PowerPoint prezentacije. U planu ploče, koji je pripremljen u Wordu, zato da ga možete modificirati i mijenjati, nalaze se samo oni ključni pojmovi, odnosno ključne rečenice, ključne riječi, ključni zaključci koji su suština nastavne lekcije, odnosno učbeničke jedinice. I to je ono što bi učenik trebao zapamtiti, odnosno ponijeti sa sobom, ono što je konkretan ishod. Naravno da bogatstvo nastavnog sata će omogućiti da onda s lakoćom dođu do ovih jednostavnih zaključaka i da ih zapamte povezujući to sa stvarnim, dobro osmišljenim nastavnim situacijama na satu. Evo, pogledajmo recimo kako to izgleda za zanimanja ljudi. Znači, samo su ključni pojmovi i ključna konkluzija, tko što nešto radi, čini, pridonosi nečemu. A PowerPoint prezentacije su, ukupno, ima ih ukupno 38. One su dakako u PowerPointu i valja pročitati prvu informaciju, a to je da znate o čemu je riječ. U prvoj informaciji kaže da je autorica prezentacije Kristina Župić, učiteljica, jer nismo te stvari pisali na same PowerPoint prezentacije. Evo, kliknemo li PowerPoint priroda tijekom ljeta. Možemo staviti na projekciju. Priroda i ljeto. Brojne fotografije, poticaj za verbalizirane situacije. Rečenice koje objašnjavaju suštinu svake fotografije. Fotografije su konkretne i prikazuju doista stvarne situacije iz prirode i iz svakidašnjeg života. Savjet kako se čuvati tijekom ljeta i rekapitulacija. Dakle, tako je zamišljen PowerPoint u drugom razredu i vezan za ostale teme. I u Eureki također imamo didaktičke igre. Učitelji mogu odabrati one didaktičke igre koje su detaljno opisane i objašnjene, koje odgovaraju
njegovom stilu učenja i poučavanja i po njegovoj procjeni etape nastavnog sata u koju se može ta didaktička igra uključiti. No, ponavljam, ono što je kod igara jako zgodno, što je korisno iskoristiti i primijeniti, a to je da se igre ne moraju uvijek igrati na isti način, nego se od učenika može tražiti da sami smisle ili svoju igru ili da promijene pravila i modificiraju pravila za igre kojima se često igraju i da smisle neku svoju igru, ali baš prema strukturi prave igre. Zatim je rubrika Moje istraživanje, prezentacija. Ovdje su u obliku, evo ga, sad ćemo pokazati, PowerPointa. Prikazani prijedlozi kako se mogu provesti određena istraživanja. U udžbeniku Eureka 2 ima jako puno poziva na istraživačko učenje i to na istraživanja vezana za prirodoslovlje, ali istraživanja vezana i za sferu svakodnevnog života, odnosno društvena, pod navodnicima, istraživanja. I ovo je primjer kako ide struktura istraživanja vezana za nešto što je svuda oko nas, a to je zdravlje. Polazimo od pretpostavke, zatim učenici dobivaju zadatak da istraže ono što je bitno, a sve je vezano za udžbeničku stranicu 125, odnosno pripadajuću udžbeničku jedinicu. Zatim ovdje imaju mogućnost, odnosno tablicu, da procijene ono što se traži od njih i na temelju tog malog istraživanja unutar vlastite zajednice dolaze do zaključka na pripadajućoj tablici, odnosno na stranici u udžbeniku. Učenici će dobiti zabilježene podatke, odnosno imat će skupljene podatke i onda je potrebno da ih interpretiraju i da zaključe o pravilnim navikama i o, dakle, o pravilnim navikama kojih se drži najveći broj učenika i o pravilnim navikama koje ih jedan dio njih izbjegava. Hranim se pravilno, brinem se o higijeni, redovito vježbam, odjevam se i obuvam u skladu s vremenskim prilikama, redovito odlazim u prirodu, spavam dovoljno, kašljem i kišem u rupčić ili u lakat. I podaci plus, odnosno minus, su odlična informacija ne samo učiteljici, nego i učenicima o tome što mogu i trebaju popraviti i poboljšati ili dalje njegovati, a opet je sve to napravljeno kroz strukturu, u stvari ozbiljnog istraživanja, jer znanstvena istraživanja su na malo složenijoj razini, ali sa ovim istim temeljnim postavkama. Značajni datumi su datumi koji se često tijekom godine spominju i navode. Ovdje u Pročitaj me ćemo dobiti osnovnu informaciju o čemu je riječ, a to je da je autor Boris Lešić tih prezentacija. U značajnim datumima, recimo Dan antifašističke borbe, pojavljuje mi se kao prvi u mjesecu lipnju. Imamo poveznicu, ne znam, neće mi uplatiti, neće mi uplatiti. Dakle, ovdje su poveznice koje stavite u pretraživač i doći ćete onda do te prezentacije koja je u Kanvi. Imamo recimo Dan državnosti, vezano je to za mjesec lipanj, odnosno svibanj, Dan Europe, Dan hrvatske knjige, Dan hrvatskog kazališta, Dan međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, Dan očeva, Dan planeta Zemlje, Dan ružičastih majica, Dan sigurnijeg interneta. Samo malo da vidimo. A evo da. Znači, i u PDF-u je, jel?
tako izgleda PDF varijanta, imamo i u Word dokumentu sa poveznicom. To je datum koji se redovito svake godine u prirodi i društvu, a i u cijeloj školi obilježava, osobito u školama koje su eko škole. Državni blagdan, Tijelovo i tako dalje, vi ćete sami onda proučiti, doista ima jako puno tih dana, pokrivaju skoro pa cijelu kalendarsku godinu. Radna bilježnica sa priborom za istraživački rad u PDF-u nam prikazuje pribor razvrstan po nekim kategorijama. U šest kategorija smo razvrstali aktivnosti koje se mogu provoditi sa određenim priborom i uvijek u kategoriji jedne aktivnosti je popis pripadajućeg pribora, pa ako vas nešto zanima o prirodi oko mene, odnosno oko nas, oko sebe, tu imate pregršt pokusa. Koristit ćete u njima pipete, uzorak tla, uzorak sjemenke pšenice, prozirnu posudicu za uzgoj biljke, tablicu za praćenje rasta biljke, tablicu za praćenje vremenskih prilika, termometar, a u tome će vam još i maloj zabavi se pridružiti i knjižica Zabavi se i nauči ekologija, puzzle kartice s prikazom razvoja leptira, figurice i kockice, drvena kockica za komunikaciju, glina, mol ili recimo što ću saznati pokusom, u tome će vas voditi knjižica upute za 9 zanimljivih pokusa, povećalo, glina mol, uzorak sjemenke pšenice, posudica za pokuse. Ovaj dokument možete isprintati i može vam stajati na stolu ili na vašem osobnom računalu kao podsjetnik, a dalje imamo još i kratke metodičke naputke kako se sa kojim priborom u kontekstu koje male ove tematskog bloka, odnosno cjeline, služiti. I ovime smo došli, završili smo etape nastavnog procesa i samo ću vam još reći nekoliko riječi o vrednovanju. Vrednovanje započinje, imamo nekoliko rubrika za uspješan početak vrednovanja. Imamo kriterije vrednovanja koji su objašnjeni za prirodu i društvo isto u Word dokumentu. Ti kriteriji vrednovanja vrijede za svaki nastavni predmet, ali sa sadržajem tog nastavnog predmeta. Znači, ono što je bitno, ovdje su navedene razine ostvarenosti odgojno-obrazovnih ishoda i od tih razina treba se krenuti prema numeričkim ocjenama, odnosno određuje se njihova numerička vrijednost. Zatim imamo ishode aktivnosti, rubrika u kojoj ćete vi saznati što sve treba učiniti da biste od odgojno-obrazovnog ishoda navedenog u kurikulumu došli do odgojno-obrazovnog ishoda nastavne jedinice, odnosno nastavne aktivnosti. Kasnije ću vam pokazati kako smo to mi konkretizirali u vrlo korisnim primjerima. Izlazne kartice su jedan od alata vrednovanja. Mogu se primjenjivati tijekom nastavnog sata, odnosno cijelog odgojno-obrazovnog procesa. I napravljene su tako da su uvijek u Word dokumentu, da ih možete mijenjati, modificirati. Na stranici formata A4 su dvije izlazne kartice za dvoje učenika i ono što je korisna informacija, a to je odgojno-obrazovni ishod i odgojno-obrazovni ishod nastavne aktivnosti vezan za tu izlaznu karticu. Kartice možete skinuti odjedanput, a možete ih i skidati kako vama, redoslijedom kako vama odgovara. U rubrici vrednovanje pripremili smo za vas jedan novitet.
Imamo ga u svim udžbenicima prirode i društva od 1. do 4. razreda. Pokazat ću vam sad kako to izgleda na primjeru Eureke. Treba proći nešto vremena dok učitelji samostalno ovladaju vrednovanjem i planiranjem vrednovanja. I mi smo vam željeli pomoći u tome, ali vodeći vas ono ispravnim koracima i dovodeći vas na pravi metodički put vrednovanja. I zato smo detaljno razradili svojevrsni algoritam vrednovanja koji je opet u skladu sa kurikulumskim krugom poučavanja. Na prvome mjestu su odgojno-obrazovni ishodi iz kurikuluma prirode i društva za 2. razred. Zatim smo te odgojno-obrazovne ishode prepjevali u odgojno-obrazovne ishode nastavnih aktivnosti. Zatim smo naveli koji sve alati i koje strategije se mogu koristiti upravo u vrednovanju navedenih ishoda nastavnih aktivnosti. I da bi sve to leglo na pravo mjesto i da bi se to povezalo sa konkretnim udžbenikom, naveli smo udžbeničke jedinice iz udžbenika Eureka 2 uz koje ćete primjenjivati te alate. To u sadržaju izgleda ovako. Dakle, popis je alata. Neke poznajete, neke ćete upoznati, neke s uspjehom koristite, a možda ćete i za neke tek otkriti koliko su vrijedni ako vam baš i nisu od prve legli. Zatim je navedena cjelina, odnosno tema u udžbeniku i naziv udžbeničke jedinice sa pripadajućim brojem stranica da znate kad i u kojem kontekstu se služite s time. Da bi sve to bilo pregledno, strpali smo to, odnosno posložili smo to u tablicu koja opet ima sve kategorije prema načelima ciklusa kruga kurikulumskog vrednovanja i poučavanja. I onda idemo konkretno. Svaki alat je opisan, objašnjen, ako ga možda ne poznajete, ili objašnjen zato da vas možda podsjeti na nešto, ili da ako niste s njime zadovoljni, vidite što je ono što bi vas ipak moglo zainteresirati. Zatim slijedi vrlo jasno razrađena struktura postupka kako primijeniti taj alat, pa je tijek aktivnosti ono što će vas usmjeriti prema pravilnoj provedbi samoga alata i onda su ovdje konkretni primjeri. Ukupno imamo u 2. razredu primjere za 13 alata. A podsjećam da je školska knjiga objavila 2 vrijedne knjige, Vrednovati je lako, koji vas uvodi upravo u vrednovanje prema kriterijsko vrednovanje i donosi primjere kako iz odgojno-obrazovnih aktivnosti u svakom nastavnom predmetu oblikovati odgojno-obrazovni ishod nastavne aktivnosti i kako sve to dovesti do kraja, do zapisa bilješke u e-dnevnik. I podsjećam na knjigu koju sigurno već poznate, a to je Vrednovanje u razrednoj nastavi u kojoj su iznesene temeljne postavke vrednovanja i one zakonitosti vrednovanja. To su 2 vrlo korisne knjige koje su napisane lako, razumljivo, jednostavno, lako se mogu čitati kontinuirano, a možete ih i čitati poglavlje po poglavlje, iako preporučujem da se najprije pročitaju kontinuirano, a onda se vraćate onim poglavljima koja vas posebno zanimaju. I s ovime još dolazimo na kartice za samoprocjenu i podsjetit ću vas na zadatke za vrednovanje učeničkih postignuća. Podrška. Dakle, u svim tiskanim zadacima za vrednovanje učeničkih postignuća imamo
rubrike, odnosno tablice, koje nam pomažu u kriterijskom vrednovanju, odnosno u procjeni učenika. Mi smo te tablice stavili i ovdje na podršku, odnosno na e-sferu, i naravno imamo rješenja i A i B skupine i C skupine. I ovime smo vas informirali o tome da je udžbenik Eureka 2, kao i svi udžbenici razredne nastave školske knjige, na dvije platforme. Na tiskanoj platformi i na digitalnoj platformi. Znači, služimo se njima unutar školskih klupa i služimo se svime što je neophodno za uspješno učenje i poučavanje na zaslonu. Ono što nam je središnji materijal u učenju i poučavanju imamo i u tiskanom obliku i u digitalnom obliku, a u digitalnom obliku su nam listavice obogaćene još dodatnim materijalima koji nam trebaju služiti u svakidašnjem radu. Još k tome, e-sfera, odnosno podrška učitelju, je riznica materijala koje možemo skinuti odjedanput, pohraniti na računalu ili skidati, odnosno pohranjivati prema vlastitoj procjeni. Svi ovi materijali međusobno interferiraju i u svakom materijalu ćete uvijek pronaći ključne informacije, ključne podatke koji trebaju ili u trenutku kad predajete dokumente ili vam trebaju tijekom cijele godine. I sad ćemo samo ono prošetati, odnosno skoknuti još do razigranih zvuka dugovječnog udžbenika koji je već postao toliko popularan da sam jednom prilikom na ulici čula djevojčicu koja pjevuši, ono skakuće, i pjevuši pjesmicu iz razigranih zvuka, a to je jedna od ono najzanimljivijih i najdražih pjesmica Mjau Filip. Nakon što ste se prijavili na e-sferu, čeka vas digitalno izdanje udžbenika Razigrani zvuci. U listalici imamo sve pogodnosti, a to je, dakle, klikom na zapar kod odlazimo na DDS i tu imamo sve ove glazbene primjere pohranjene. A na samoj e-sferi, samo ću vas uputiti u ono što je najnovije, a to su PowerPoint prezentacije koje su vezane za tradicijsku glazbu. Tradicijska glazba, odnosno tradicijske pjesme, su uvijek dobrodošle u našem zavičajnom području, ali kada u našem zavičaju moramo prezentirati pjesmu iz nekog drugog zavičajnog područja, onda obično zastanemo negdje na nepoznatim ili manje poznatim riječima. Zato je ovaj prilog, odnosno ova rubrika sa PowerPointima, zamišljena tako da je uvijek navedena tradicijska pjesma, odakle je, nekoliko je riječi o tradicijskim pjesmama, zatim slijedi tekst tradicijske pjesme i svi manje poznati ili nepoznati pojmovi su podcrtani, a ovdje imamo, odnosno kada vi to pustite u onaj pravi pogon PowerPointa, to će sve padati i nicati. Sad vam to ovako u radnom obliku pokazujem. Dakle, za svaki manje poznati pojam imamo i preveden, tako da će oni koji će u Slavoniji slušati dalmatinske pjesme ne samo uživati u njima, nego će ih i razumjeti, a to je najvažnije za uspješnu interpretaciju. Zatim je dan prilog glazbene igre ili sviranja ili nekog plesa. I na kraju je navedeno kako ćete navedeni ishod upisati u e-dnevnik. Samo vas podsjećam da i tu imamo 3-1 godišnji izvedbeni kurikulum, dakle sve ono što nam je potrebno. Imamo i vrednovanje, to je novina. Naveli smo u ovome vrednovanju isto tako alate kojima možete primijeniti to vrednovanje u svakidašnjem radu. Naveli smo doduše 5 alata, ali u tekstu koji slijedi vi ćete vidjeti kako jedan alat sa primjerima, jel,
ali kako jedan alat možete, osim za primjer We Will Rock You, koristiti i za tradicijsku pjesmu i za, recimo, Lijepu našu domovinu, kako možete, dakle, rabiti izlaznu karticu. O tome je riječ. Pa onda uživajte proučavajući sve ove materijale. Hvala vam lijepo na strpljenju i na dobroj volji što ste me slušali malo više od sat i po. Sada je kratka stanka, a onda slijedom moje kolegice, urednice hrvatskog jezika Ljiljana Studeni i Željka Vukušić, koja će vas detaljno informirati o tome što se na e-sferi krije vezano za udžbenik Čelica, odnosno Svijet riječi. Hvala vam lijepa.